Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U otvorenom zgradom Vukovarom danas razgovaramo o EU projektima u poslovnoj zajednici, odnosno kako uz pomoć razvojnih agencija unaprijediti poslovanje. Čime se točno bavi razvojna agencija Vukovar i koji su to istaknuti projekti koje provode, pojasnit će nam direktor VURE, Darijan Zeko. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala lijepo što ste me pozvali. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Pa evo, iako su zapravo razvojne agencije poprilično već svima jasna stvar, nekako nalaze se u svakoj većoj općini i gradu, za početak idemo ustanoviti evo što je zapravo VURA, čime se ona bavi, kada je osnovana, evo, i koji je to nekako glavni cilj zapravo vaše agencije? Kako ste i sami rekli, zbog sve ukupne potrebe i građana grada Vukovara i poduzetnika sa područja grada Vukovara, osnovana je razvojna agencija Vukovar VURA d.o.o. 2008. godine kao poduzetnička potporna institucija, ali ne samo kao takva, već više i kao alat grada Vukovara u smislu osiguravanja dodatnih financijskih sredstava kako iz Europske unije, tako i iz nacionalnih izvora. Svrha i vizija, misija same razvojne agencije je od početka ucrtana kao smjer upravo u tom dijelu da se pomogne poduzetnicima pri povlačenju i tih sredstava, ali pri započinjanju samog poslovnog pothvata u smislu nekih savjetodavnih usluga, tehničke pomoći, pa na kraju krajeva i mjerenju tih rezultata koji su ostvareni kao takvi. I koliko vam se onda često zapravo javljaju poduzetnici kod vas, kakva je praksa, evo, na koji način zapravo radite, kako je to sve ustrojeno? Pa u pravilu vrlo često, još pogotovo kažem ukoliko ima puno poziva za povlačenje određenih sredstava, ali ne samo iz razloga tog, već i same činjenice te da se znaju javljati na, ajmo reći, osiguravanju poslovnih kredita, da li od određenih agencija sa nacionalne razine ili bilo kako drugo, pa su im potrebne dodatne dokumentacije koje mi evo za njih izrađujemo u smislu poslovnih planova i svih ostalih popratno tehničkih dokumenata koje oni sami ili možda ne znaju ili jednostavno nisu sposobni napraviti sami, jel? Onda im stojimo tu svakako na raspolaganju. Pretpostavljam, ako je osnovano 2008. nije bilo možda toliko u početku javljanja direktno, jel? Dok nismo ušli u Europsku uniju, malo su onda i pojačali i ova europska sredstva. Koliko se vidi zapravo taj možda rast i potpore koje vi dajete poduzetnicima, ali nekog povjerenja koje oni imaju, evo, možda u posljednjih 10 godina, jel? Pa svakako da se vidi, jel, da rast. Imamo poduzetnike koje, to ste i sami rekli, od samih početaka su se počeli javljati u VURI, ali isto tako javljaju se i dan danas kada je prošlo gotovo 14 godina, jel, da, od njihovog prvog obraćanja nama ili naše prve neke tehničke pomoći ili savjetodavne usluge. Tako da je to nama poticaj za neku daljnju suradnju i razvijanje novih suradnji, ali isto tako dolaze nam ljudi koji krenuli bi, imaju ideju, imaju razrađenu čak i strukturu i proceduru kako razviti određeni proizvod ili uslugu, ali ne znam na koji način, ne znaju što im to grad Vukovar kao grad Vukovar pruža. Tako da obraćaju se nama gdje mi sa u suradnji sa gradom Vukovarom isto tako upućujemo ih na realizaciju tog njihovog poslovnog pothvata, ali i u suradnji, ne znam, sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i ostalim nekim institucijama koji isto tako služe i stoje na usluzi poduzetnicima. Koliko su onda te institucije zapravo uopće povezane i konkretno evo i sa poduzetnicima i nakon završetka nekog određenog projekta, obzirom da kod nas uvijek nekako priča bila i kada se sve i digitaliziralo i povezalo, opet nekako institucije ostanu jedna od druge odvojene, teško je nekako uspostaviti komunikaciju. Razvojne agencije, pretpostavljam, ostaju u kontaktu i nakon završetka projekta s poduzetnicima, dakle to neko povezivanje i sa ostatkom vjerojatno razvojnih agencija u državi. Koliko je to kod nas evo zaživjelo i može li se to još nekako pojačati da bi zapravo ta neka poslovna klima postala malo još poslovnije i profesionalnije, evo? Da. Pa, evo, kao što ste i sami rekli, što se tiče poduzetnika, nije samo prijava projekta naša komunikacija sa poduzetnicima, već treba taj projekt i provesti, jel da? Odraditi sve navedene projektne aktivnosti u samom
projektu. Na kraju krajeva idemo i u stvari koordiniramo komunikaciju sa ostalim institucijama. Da li je to grad Vukovar kao naš osnivač, da li su to neke druge institucije. Tako da mi smo u nekoj, ajmo reći, cijeloprojektnoj komunikaciji i sa poduzetnikom, a i sa svim drugim partnerima koji su kao takvi navedeni u projektu. Događa se situacija da nastane određen šum u komunikaciji, ali kažem, projekti su takvi da vas ograničavaju vremenskim nekim rokom, ali isto tako vam daju određene obveze i uvjete koje morate ispoštovati i nemaju baš previše razumijevanja za neka kašnjenja ili bilo šta u tom smislu, tako da promptno i brzo rješavamo te situacije i u stvari ponovo se vraćamo na onaj uspješan put i uspješan smjer koji nas vodi ka kraju projekta ili ka prijavi nekog novih poziva ili ne znam, tako nešto. Da, jasno, mislim, to i povećava tu neku profesionalizaciju svega. Evo, projekti u stvari su svakodnevnica, ljudi se nekako znaju nekad našali treći, pa vidimo naljepnicu Europske unije na svemu, ono, od jednog bicikla do nekakvog velikog postrojenja. Koliko evo, su evo projekti i utjecali zapravo i na taj način gdje se iziskuje određeno poštivanje, dakle, vremenskih rokova, koliko je to utjecalo na lokalnu zajednicu u Vukovaru, koliko se vidi zapravo procvat možda gospodarstva baš temeljem i, dakle, tih EU projekata? Pa gledajte, u gradu Vukovaru svakako da se vidi, samo je dovoljno prošetat kroz grad Vukovar, što vi kažete, i možda i pogledat po tim naljepnicama koliko je to ne samo sada u poduzetnicima, već svakom građaninu grada Vukovara je to donijelo dodatnu neku vrijednost kao građaninu grada Vukovara. Sam grad Vukovar je povukao do sad do nekih 200 milijuna kuna sve ukupno sredstava kroz EU projekte i sve ostale pozive, ali to je ono što u pravilu i je posao grada Vukovara, jel, da radi na razvijanju svog gospodarstva, što kažem opet, evo ga, nedavno smo imali prema statističkim podacima da je grad Vukovar najviše pomagao svojim poduzetnicima na lokalnoj razini i dalje izdvajaju značajna sredstva kako bi im olakšali, a znamo i sami u ovoj bliskoj prošlosti dogodila nam se ta nesretna situacija sa koronavirusom, ali isto tako i ovaj ratni sukob u Ukrajini i Rusiji koji je imao neke inflatorne učinke na cjelokupno gospodarstvo. Grad Vukovar i Vura kao alat grada Vukovara cijelo vrijeme osluškuje potrebe i sluša ideje, prepoznajemo ih i sukladno tome djelujemo onoliko koliko nam određeni poziv daje i koliko nas on uvjetuje i obvezuje u smislu da li prijave određenog projekata ili djelovanja kroz određene projekte u smislu povlačenja financijskih sredstava i olakšavanju samo, ne samo poduzetnicima, već kažem i građanima grada Vukovara da omogućimo što kvalitetniji i ugodniji život u našem lijepom gradu. U što se nekako najviše ulaže, što najviše poduzetnici, na koje fondove najviše se vole prijaviti, a što ste vi sami primijetili? Pa najviše se prijavljuju, znači, u smislu nekih uslužnih djelatnosti, ali isto tako ima i kroz nabavu novih strojeva. Sami smo isto tako svjedoci da tehnologija rapidno napreduje u smislu tome, tako da se i poduzetnici grada Vukovara moraju prilagođavati istome kako bi ostali konkurentni na tržištu, ne samo lokalno, već, ajmo reći, nacionalnom, pa možda čak i na europskom ili svjetskom tržištu. Jer, mi imamo poduzetnika u smislu IT sektora koje u stvari iz sata u sat se mijenja, ne samo iz dana u dan. I tim, ajmo reći, poduzetnicima je potrebna neka inovacija, kreativna rješenja koji oni sami pronalaze pa se nama obrate, pa mi kroz pozive određene osiguravaju im da nabave te određene opreme, da se, ajmo reći, tehnološki unaprijede kako bi, kažem, opet zadržali, dali svoju konkurentsku poziciju kao takvu na tržištu sada ili čak je unaprijedili možda i dalje. Tako da najviše se u stvari radi na tim nekim uslužnim djelatnostima, ali imamo i proizvodnih djelatnosti gdje nam se obraćaju poduzetnici sa proizvodnim djelatnostima, industrijskim, u smislu nabavke nove opreme kako bi bili konkurentni na tržištu. Koja je onda procedura, evo sad recimo neko bi htio otvoriti posao, bilo to obrt nekakav ili deo, nebitno, što oni sad zatraže od vas pomoć, imaju možda nekakvu ideju u glavi, samo čime bi se htjeli baviti, je li već mogu i samo s tom idejom doći, pa eto, barem
raspitati se, možda još nisu sigurni, možda ih uvjerite, pogurate ili kažete nemojte sada ako možda nije još to dobro pripremljeno, što se zapravo možete vi napraviti i kako se to onda nekako, koji je nekakav plan, kako se to događa? Znači, može nam se obratiti i sa samom idejom, analizom tržišta, analizom potreba, da li lokalne zajednice, da li nacionalne ili bilo kakve zajednice, sukladno tome djelujemo i prepoznajemo, ajmo reći, njihov potencijal na tržištu kao nekog start-up poduzetnika. U izradi poslovnog plana u stvari predviđaju se i same, ajmo reći, neki financijski temelji koji su potrebni da bi se pokrenuo posao. U pravilu nam poduzetnici dolaze samo sa idejom u smislu što bih ja mogao s tom idejom, što je meni činiti da bih ja došao do toga, da bi pokrenuo u stvari neki poslovni pothvat. Mi tu kao savjetodavna usluga pružamo savjete i tehničku pomoć u smislu koje su to beneficije u smislu samozapošljavanja, koje beneficije u smislu investicija na području grada Vukovara, grad Vukovar kao takav pruža, što im je činiti, na koji način to mogu odraditi. Znači, u svakom smislu nam se mogu obratiti, pa evo, ako mi dozvolite ovom prilikom bi se i obratio svim poduzetnicima i svim možda potencijalnim investitorima da svakako nam se obrate, da vide koje benefite to grad Vukovar kao grad Vukovar nudi, odnosno zapošljavanje i pokretanje poslovnog pothvata na području grada Vukovara i sukladno tome da im objasnimo u stvari u kojem smjeru bi trebali ići i koji bi bio najbolji za njih. Da, doći ćemo do toga zapravo koji su uopće benefiti, a ima ih, dakle, ako bi se htjeli otvoriti posao u Vukovaru. Je li se primijetio onda, dakle, kažemo, ti posljednjih 10 godina neko ohrabrenje kod ljudi da je otvaranje vlastitog posla nije više tako neki bauk kreću i koliki je nekako udio zapravo ljudi koji izvana žele doći, izvan Vukovara doći uložiti u Vukovar? Koliko često vam to bude, dakle, da neko dođe možda sa idejom, nekom ja bih htio u Vukovaru nešto pokrenuti, vidim da se nešto događa, jel? Pa, iskreno, što se tiče pokretanja poslovanja, još uvijek postoji svojevrsna jaz od pokretanja poslovnog pothvata, ne samo u Vukovaru, već ja mislim općenito, jer ljudi još uvijek zaziru od toga možda zagaziti sami u neke poduzetničke vode, smatraju da je to možda prevelika obveza, smatraju da premalo samopouzdanja imaju. Svakojakih razloga tu bude, mi smo tu da ih ohrabrimo, ali kažem opet u sve ove poticajne mjere koje nudi grad Vukovar, pa na kraju krajeva i sa nacionalne razine u smislu olakšica koje kao takve se nude u smislu pokretanja, poslovanja, samozapošljavanja i svega ostaloga, možda ipak prevagnu i odluče se i ohrabre se krenuti na taj korak. I sada, što se tiče nekih poduzetnika sa strane dolaska i investiranja u grad Vukovar, svakako da imamo upita, ali u stvari najviše se komunikacija ta vodi preko grada Vukovara, našeg osnivača, gdje se oni obraćaju upravnom odjelu za gospodarstvo, u pravilu gdje ih se usmjerava koji su to benefiti koje oni mogu ostvariti s time ukoliko pokrenu svoj poslovni pothvat na području grada Vukovara. Onda mi tu opet, kažem, uskačemo kao savjetodavna institucija i tehnička pomoć ne samo tom poduzetniku, već na kraju krajeva i gradu Vukovaru, u pravilu oni su naš osnivač, a mi smo njihov alat kao poduzetničko potporna institucija. Tako da ima, svakako ima upita o mogućem investiranju u grad Vukovar, odnosno pokretanju poslovnog pothvata na području grada Vukovara, samozapošljavanja. Čak bih rekao po nekim sad analizama koje smo radili i statističkim podacima, možda u zadnjih godinu, dvije dana, da li je to sada uzrokovala ova situacija koju smo ranije spomenuli, ne znam, ali je pojačan ajmo reći, dolazak poduzetnika u smislu otvaranja poslovnih pothvata ili razvijanju poduzetničkih ideja upravo na području grada Vukovara. Evo, koji su to na benefiti kada bi neko htio u Vukovaru otvoriti posao? Zašto baš u Vukovaru, a ne negdje dalje? Evo? Pa svakako da su benefiti u smislu nekih poreznih olakšica ukoliko zapošljavate i ljude iz grada Vukovara. Grad Vukovar kao grad Vukovar ima i razvijen poduzetnički inkubator u smislu ukoliko nemate ni svoj prostor da biste mogli razvijati svoju tu neku poduzetničku ideju. Isto tako, osigurava vam se i to kroz
taj način, ajmo reći, kroz Vukovarsku gospodarsku zonu. Radi se sad upravo na ideji razvijanja dodatne gospodarske poduzetničke zone u gradu Vukovaru, upravo zbog toga što je pojačana potreba za tim, tako da vjerujem da ćemo i to u neko dogledno vrijeme uspjeti realizirati zajedno sa gradom Vukovarom. Tako da, kažem, puno se nudi tih nekih i poreznih olakšica i financijskih poticaja u smislu i samozapošljavanja i subvencioniranja plaća. Tako da, kažem, ima niz tih mjera koji svakom poduzetniku olakšavaju put ka ostvarenju njegove poduzetničke ideje. Što se tiče rasta nekog plaćanja, možda rast zaposlenih kroz sve te projekte koji su se događali preko VURE, postoje neki ti podaci, evo, dakle? Pa svakako da postoje, jel da? Kao što sam rekao, VURA djeluje od 2008. godine i sami ste rekli da je u stvari zamah uzelo u nekim kasnijim godinama. Pa možemo spomenuti sljedeće, znači kroz 2021. godinu VURA kao VURA ima, ustrojena je od strane 4 odjela, jel, kako bi mogli kvalitetno participirati u određenom pozivu i natječaju koji se nudi da li kroz Europsku uniju ili nacionalna sredstva. Imamo, na primjer, odjel za društvene djelatnosti koji se najviše bavi temama u pravilu kultura, sport, nacionalne manjine, prava hrvatskih branitelja, dosta tih socijalnih tema, jel'a, u tom smislu. Evo ga, ako se osvrnemo i pogledamo unazad godinu dana, imala je prijavu od nekih 6 projekata, ali moram upozoriti da govorimo o 2021. kad je, jel'a, buktila i korona kriza, a na kraju krajeva i kriza ratnih zbivanja u Ukrajini i Rusiji. Povučeno je nekih 14 milijuna kuna i u pripremi su još bili projekti do preko 4 milijuna kuna koji će se aplicirati kroz 2022. godinu. Isto tako imamo odjel za pripremu i provedbu projekata. To je odjel koji u pravilu definira VURU kao takvu, ono što sam rekao da smo alat grada Vukovara u smislu osiguravanja dodatnih financijskih sredstava. Ona upravo radi na tim velikim infrastrukturnim projektima, ali isto tako djeluje u komunikaciji sa gradom Vukovarom u realizaciji njihovih ideja, njihovih potreba na koje su oni došli osluškujući javnost grada Vukovara, odnosno građane grada Vukovara, pa samim time i poduzetnike i one naše najmlađe i najstarije. U pravilu isto tako imamo i odjel za razvoj poduzetništva, što je odjel koji se rodio upravo iz te potrebe da su poduzetnici sve više počeli dolaziti ne samo ka VURI, već na područje grada Vukovara u realiziranju nekih svojih poduzetničkih ideja. Tako se rodila potreba onda i za, ajmo reći, ustrojavanjem tog odjela. Oni su u prošloj godini prijavili nekih 34 projekta, jel'a? U pravilu to je nešto manje od 10 milijuna kuna kao, ajmo reći, subvencioniranje i sufinanciranje njihovih troškova i ono što sam vam i ranije spomenuo, osluškivanje grada Vukovara u smislu olakšavanja njihovog tog poduzetničkog puta na području grada Vukovara. Imamo tu također pravni odjel u smislu savjetodavnih usluga i tehničke pomoći u smislu na koji način osnovati, pokrenuti, da li trgovačko društvo, da li obrt ili bilo šta drugo. Dio projekata odnosi se u stvari na obrazovanje. Evo, možemo kako nešto istaknuti? Pa definitivno na obrazovanje. Složit ćete se sa mnom da najbolja investicija je investicija u naše mlade, jer su oni naša budućnost. Surađujemo usko jako sa osnovnim školama na području grada Vukovara, isto tako i sa srednjim školama, ali imamo i poznato nam veleučilište Lavoslava Ružičke u Vukovaru, s kojim također imamo odličnu suradnju. Evo ga, ne znam, na primjer možemo spomenuti sad projekt koji smo završili u 2022. godini u suradnji sa osnovnom školom Dragutin Tadijanović. Projekt se zvao Drugi dom u smislu produženog boravka za učenike prvog i drugog razreda osnovne škole. Opet kažem, događa se situacija da tržište zahtjeva duži možda radni dan roditeljima i nisu u prilici, evo ga,
čulo se za tu potrebu i sukladno tome smo onda i djelovali i prijavili smo i aplicirali na taj poziv i evo ga, uspješno smo ga završili u 2022. te nadamo se da ćemo i kroz 2022. za neka buduća razdoblja s istim projektom, jer se pokazao izuzetno uspješnim. Isto tako imamo i projekt koji smo razvijali u suradnji sa Veleučilištom Lavoslava Ružičke, takozvani Step Up, u smislu usavršavanja praktičnih znanja studenata Veleučilišta. Još uvijek radimo na provedbi tog projekta. Izvrsnu jednu suradnju i komunikaciju imamo sa Veleučilištem. Tako da to su ti projekti koji se tiču obrazovanja, jer kažem, ističem namjerno ovaj projekt i Veleučilišta, jer samim tim i projektom i djelovanjem Veleučilišta na području grada Vukovara, Vukovar se razvija u jedan ozbiljan studentski grad, jel? Imamo i studentski dom, upravo radimo i sada na projektu radničkog doma u Borovu, gdje će se Veleučilište danas sutra i preseliti i početi djelovati kao takvo na drugoj adresi, ali vjerojatno i puno kvalitetnije upravo iz tih nekih pojačanih potreba studenata koji se upisuju eto, na Veleučilište Lavoslava Ružičke u Vukovaru. Tako da naš doprinos obrazovanju, volimo se dičiti i ponosimo se njime kao Vura i kažem, ovim putem bi se evo, zahvalio svim našim poslovnim suradnicima i partnerima koji s nama djeluju na tim projektima i koji će, nadam se, i u budućnosti djelovati. Evo, sili smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili gost. Hvala vam. Nije bilo prenaporno. nije bilo naporno. Malo je vruće, ali sve ok. Eto, hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste nas pratili. Doviđenja.